plaćeno novcem hrvatskih ljudi, poreznih obveznika, se to kaže malo hladnije i onako linearno, ali to su platili hrvatski građani. Dakle, tim novcem upravlja Davor Božinović i AP, super Boža. Ja na ovaj skup kao vrhovni zapovjednik i predsjednik Republike nisam pozvan. To do sada nije bilo tako. Ovo je potpuno stranačka privatizacija nečega što je hrvatska svetinja. I to od strane ljudi koji su konkretno super Boža Božinović bili uskršni zeko Stipe Mesića u kampanji 2005. godine i dolazio mi je Leiblerov trg u SDP kao glavna spona za komunikaciju sa SDP-om. Dakle, to je Davor Božinović. 20 godina kasnije, evo, ovo je slika hrvatske stvarnosti. Ali to što nisam pozvan ja, ajde. Recimo, kampanja je, pa ljudi su sad uljubivi, pohlepni, nikakvi. Imaju prljavu i nečistu povijest. Radili su za političare i državnike koje sada HDZ stavlja na stup srama, mada je tamo njima mjesto. Međutim, nije pozvan načelnik glavnog stožera hrvatske vojske. Imenovan nedavno. Hrvatski branitelj, vojnik, vojničina, nije pozvan načelnik glavnog stožera. Ovo vam govorim samo da vidite koji su razmjeri tog zuluma, tog baš i bozluka, rekli bi bosanski muslimani. Od tri gospodina ovdje uz mene su manje ili više poznati hrvatskoj javnosti. Za Roleta ćemo na kraju, njega svi znaju. Ovo je Marko Lukić, on je bio prvi šef osiguranja predsjednika Tuđmana. Bio je na čelu operacije prvi hrvatski redarstvenik i bio je zapovjednik Ate Lučko i bio je zapovjednik pomoćnih ministra i zapovjednik ove operacije. Dakle, ne Lucić, on iz Karlovca, stožerni zapovjednik, nije pozvan, nije obavješten. General Slavko Butorac, tada je u stvari mijenjao Markača. Markač je bio bolestan, bio opravdano odsutan. Dakle, glavni čovjek iz Lučkog, broj jedan. Prvi ušao ovdje, nije pozvan, kao da ne postoji, kao da je mrtav. Inače, stranka nula, nikakve stranke. I konačno ovdje je čovjek koji je popio tromblon, zajedno sa još 50 ljudi skoro. Dakle, 75. Koji vozi autobus, ne. Što je bilo zabavno ljudima kasnije, ali mislim, vozi autobus, dakle, imao je glavu na pladnju koja je ostavio. Ni on nije pozvan, ni obavješten. Eto, to vam je Hrvatska Anno Domini 2024. godine. Plenkovići, AP-i, Božinovići, to tako izgleda.